Sandra Čaplić doživjela je stravičnu nesreću. Iako tu fotografiju ne smijemo podijeliti ovdje na ovoj platformi, ostavit ću link od portala gdje možete da pogledate i kako Sandra Čaplić sada izgleda. Fotografija je naravno uznemirujuća. Ukoliko nemate želda za takvu istu stvar, nemojte ni otvarati taj link. Sandra je doživjela neviđenu nesreću, a za portale njena drugarica je rekla da je gost, da je kuk namješten kao da će morati da ide na još neka snimanja, da su joj šivali glavu. Sandra je bila u svjesnom stanju, a količina krvi na njenoj majici zaista ledi krv u žilama. Kao što rekao, ostavit ću link te fotografije u svom videu da pogledate o čemu se zapravo radi i kako sada Sandra Čaplić izgleda, a mi joj želimo da se naravno oporavi i da bude jaka. Sandra Čaplić doživjela je neviđenu i stravičnu nesreću, a o tome kako ona izgleda broji milijonski auditorijum.